Mene zapravo Renaultova politika oduševljava, oni su jedna od onih kompanija koja pošteno priznaje svoje greške i ono što je najvažnije na tim greškama uči i nastoji te greške promijeniti u prednost nad konkurencijom, odnosno stvaraju nove vrijednosti i vrlo i brzo lansiraju van. Kod njih nema toga da se nekakva ideja kiseli i da se o njoj raspravlja ne znam koliko dugo. Renaultion program kojega su donijeli, koji razmišlja o budućnosti te velike marke, odnosno cijele alijanse, već nam je pokazao kako izgleda jedan Megane E-Tech, dakle potpuno električni Megane. Taj ste test gledali nedavno, a možete ga vidjeti i na našem YouTube kanalu Autoservis emisija. Sada se nastavlja i sa ovim modelom, koji je zapravo zamjena za Renault Kadjar. Međutim, tu svaka dodirna točka, svaka sličnost prestaje. Ovaj auto je nastao na potpuno novoj platformi za elektrificirana vozila, što zapravo znači da će se nuditi isključivo u hibridnoj verziji. Meni je jako drago što mi je Renault izašao u susret i omogućio da u salonu RB Auta podignem baš ovaj primjerak kakav vozim, jer ovo je top of the range, ovo je dakle nešto najbolje što nude pod imenom Austral, najsnažnija varijanta ovog hibridnog pogona sa 200 konja, znači 1.2 trocilindarski turbak, elektromotor i elektromotor generator, sve zajedno čini tih 200 konjskih snaga. Auto koji je koncipiran sasvim u duhu modernog vremena što se tiče tehnologije, što se tiče uređenja, dizajna. Čim ga pogledate izvana, on zrači potpuno drugačije, zrači jednom sasvim novom pričom i vidi se da je namijenjen nekim novim kupcima. A ti novi kupci danas imaju malo drugačiji ukus. High-tech izgled i oko ugodan dizajn prvi je prioritet. Elegantni, ujedno i funkcionalni detalji po vanjštini, poput LED svjetala koje ovisno o opremanju mogu biti i Matrix, osobito su fino izrađeni i uklopljeni u priču dobrog dizajna, ali i maksimalne sigurnosti. Renault je uspio, ne mijenjajući previše dimenzije, ostati unutar CS-ove segmenta, dakle govorimo o 4,5 metra dužine, te o međuosovinskom razmaku od 2,66. Napravili su auto čija aerodinamika ne kompromitira ono što je ovdje ipak najvažnije, a to je top učinkovitost i maksimalna štednja goriva uz minimalno zagađenje. Sjajno je što je Austral ustoji bogato opremljen auto na svim razinama od ponuđene 4 Equilibre, Techno, Techno Esprit Alpine te Iconic Esprit Alpine, gdje potonje dvije zaista kucaju na vrata premiuma i dodaju moderan sportski štih ovom futuristički obiteljskom automobilu. Prepoznat ćete ih lako po posebnim oznakama po automobilu, neobičnoj mat sivoj vanjštini, a samo uz te dvije razine isporučuje se i novi hibridni sklop E-Tech najveće snage od 200 konja. A upravo takav auto i mi smo dobili za prvu vožnju od Zagreba do Ike i natrag. Ovdje kad sad sjedim na vozačkoj poziciji i okružena ovom prekrasnom, bogatom opremom, gdje se vidi da se zaista nije štedjelo niti na jednome detalju od kombinacije ovih materijala, sviđa mi se ta igra sa strukturom, sa bojama, sa različitim površinama, ambientalna rasvjeta, digitalni ekrani, head-up display, sve smo to već vidjeli i kod Megana E-Techa i ovdje izgleda vrlo, vrlo fino i apsolutno podiže dojam. Jako puno patenata, evo i u ovome automobilu, a najvažnija stvar je zapravo ovaj hibridni koncept koji je ujedno ispojen sa super inteligentnim mjenjačem, pa onda još i Multisense koji ima predviđene modove rada, ali isto tako vam omogućuje da i sami personalizirate način rada određenih segmenata. Ovako na putovanju savršen auto. Ova jača verzija kako ja sada vozim definitivno će biti za one koji rade više kilometara i koji su obiteljski ljudi pa im treba i pristojan prostor u drugome redu, ali isto tako i dosta veliki prtlježnik. 500 odnosno 570 litara jer ta stražnja klupa klizi 16 cm nudi vam se ovdje. Dakle, i jako puno praktičnih pretinaca, zanimljivih rješenja, pa evo čak i ova tu
čudesna ručka za koju se možda pitate što znači, sad bi trebala ovo sve povaditi, ali ona klizi, tako da lakše možete upravljati s ovim tipkama ili ovdje po ekranu. I naravno Google i Google asistent, totalno sam se razmazila otkad mogu viknuti hey Google. Hey Google, take me to Ika. Nije mi baš razumjela, mislila sam na Iku na korneru, ona me bacila u Eco Driving mod. Ok, morat ćemo malo usuglasiti te govore, ali kažu da ovaj auto ima tu umjetnu inteligenciju koja vas zapravo prati čitavo vrijeme, prati vaš način kako vi funkcionirate, kako se vozite i tome se prilagođava i rad inteligentnog mjenjača, ali i prilagođavaju se ostali sustavi po autu. Evo recimo, sad se ova boja ambientalne rasvjete promijenila u žuto, a do malo prije bila svjetloplava. Možda osjećaju tu moju energiju i oduševljenje koje izlazi iz mene. Australova zadaća je hibridni pogon, pa na početku ponude stoje dvije mild hibridne 12-voltne varijante koje iz od ranije poznatog benzinca 1.3 izvlače snagu od 140 ili 160 konja, a vrh ponude predstavlja inovativni e-tech hibrid, kojeg je razvio Renault inženjerski odjel, a može se pohvaliti najboljim omjerom potrošnje i performansi na tržištu. Riječ je o kombinaciji termičkog motora 1.2 s 3 cilindra i turbinom, koji razvija 96 kW i 205 Nm, a kombinira se s dva električna motora, glavni od 50 kW i 205 Nm i visokonaponski elektropokretač generator, koji služi za pokretanje termičkog motora, pomoć pri promjenama stupnjeva prijenosa i punjenje baterije. Glavna litijonska baterija većeg je kapaciteta od čak 2 kWh, odnosno 400 V, a napredni dog klač mjenjač ima 2 stupnja prijenosa za električni motor i 4 za benzinski, a uz mogućnost 15 načina rada može podnijeti više okretnog momenta i do 410 Nm, kao i snage, a ujedno nudi brži odziv. Tvornica uz ovaj hibridni sklop obećava potrošnju koja može biti ispod 5 litera, a mi smo, jureći autocestom u hladnim zimskim uvjetima, potrošili osjetno više, prosječnih 7,6. Još jedna razlika u odnosu na konkurenciju jest izostanak bilo kakve mogućnosti pogona na sve kotače, no umjesto toga Renault je ovom modelu namijenio opciju 4Control, također poznatu od ranije, ali sada dodatno unaprijeđenu. Podsjetimo, radi se o zakretanju suprotnog para kotača, što povećava sigurnost u vožnji, značajno smanjuje krug okretanja na tek 10,1 metar, a i štedi gume od prebrze potrošnje. S obzirom da su iste veličine 20 cola, to je značajan podatak. Uz to 4 spone multilink ovjesa čine ga najudobnijim u klasi, nagib kotača prilagođava se uvjetima na cesti i tako optimizira prijanjanje na grubim i neravnim površinama, a u zavojima i kod promjene smjera povećava stabilnost te osigurava bolje vozne osobine. Stražnim kotačima dodan je upravljački aktuator, zahvaljujući kojem se mogu zakrenuti za 5 stupnjeva, što je rezultiralo izvanrednom stabilnošću na otvorenoj cesti i nenadmašnom okretnošću u gradu. Sada stiže uz ovo vozilo kao prvo 8-godišnje jamstvo. Je li to trajno ili je to samo za početak prodaja ovoga modela? Točno, stiže 8-godišnje jamstvo. Mi ćemo zapravo sa 1. veljačom, sa lansiranjem novog Australa, plasirati proizvod 8-godišnjeg jamstva uz Renault financiranje. I s početkom lansiranja Australa na cijeli naš putnički program ponudit ćemo 8 godina jamstva. I želimo da to ostaje trajni produkt za kupca Renaulta na tržištu Hrvatske. Još jedno pitanje, Renault Austral dolazi sa platforme Renaultove koja je baš namijenjena elektrificiranim vozilima. Ovdje govorimo o mild hibridu, odnosno o ovome pravome velikom i jačem hibridu. Plug-in hibrid nije u ponudi. Neće niti biti ili? Trenutno plug-in hibrid nije u ponudi, iako vozilo je pripremljeno da čak i to bude opcija u budućnosti. Ali kako ste rekli, da, auto je nastao na zajedničkoj platformi na kojoj nastao i Nissan Qashqai i druga vozila iz naše alijanse, i ono što kupci danas u Europi očekuju u najvećoj mjeri, to su puni hibridi. I to je ono što danas ćemo ponuditi sa ovim vozilom i kod nas na tržištu. Pitam zato što po podacima za 2022. godinu koja je tek završila, vi zapravo imate najveći udio prodanih električnih automobila, potpuno električnih automobila. Kako je sa hibridima? Pa tu smo malo zakasnili u odnosu na konkurenciju.
za razliku od potpuno električnih automobila i ovo je zapravo jedan od naših automobila s kojim ćemo zagrabiti u tu nišu gdje kupci žele hibridne automobile, a ne potpuno električne automobile. Zanimljiv raspon cijena ste osigurali od 29.990 popularna cijena pa sve do otprilike 40 tisuća eura gdje možete dobiti najopremljeniji Renault Austral. I ne samo to, osigurali smo svim našim kupcima ono što je danas problem zapravo u cijeloj Europi, a to je da automobile mogu dobiti odmah kod svih ovlaštenih trgovaca Renault. To je neka mala ograničena količina ili će to ipak biti... Ne, to nije malo ograničena količina. Zaista smo osigurali dosta velike količine s kojim mislimo da ćemo zadovoljiti sve potrebe naših kupaca u ovom trenutku. A ambicije su jako visoke.